Uvijek me obraduje kad vidim da ovako mladi ljudi urbanog izgleda su zapravo fanovi Dalibora Bruna i odgovore ovako sipaju iz rukava. Dalibor Brun, to je znači za zna diskografiju onako. Nisi ti više crno vino. E, tko će pjevati na kraju, ostaje vidjeti. Već vini lukicu otvorene košulje i žeži. Daj ovdje svima isto. Da, da, da. Uglavnom, dobri ste bili, 16 je odličan rezultat, vrlo, vrlo, vrlo nadprosječan i uglavnom dovoljan. Mislim da vam ostaje malo žal, pogotovo Tomislavu, što sad ne igrate za 150.000 kuna, nego za gotovo 100.000 manje, ali i ovo ćete lijepo podijeliti ukoliko osvojite. Lovče, možemo li? Vrijeme sad. U sastavu koje se evropske metropole nalazi Bulonjska šuma? Pariza. Točno. Koje je biblijsko čudovište u naslovu dijela filozofa Hobbesa i filma redatelja? Točno. Kako se u Ratovima zvijezda zove energetsko polje koje isijavaju sva živa bića? Dalje. Stop. Energetsko polje u Sarvosu, ja nisam fan baš to. Hoćemo? Pa vaš odgovor bi bio. Aura. Naš odgovor je aura. Sila. Is. Zašto is? Dobro, idemo dalje. Nije is, nego sila. Vrijeme ide sad. U kojoj je grupi Ian Curtis pjevao do smrti 1000... Točno. Zbog širenja koje je rijeke grad Adria danas u unutrašnjosti, a u Antici je bio na ušću te rijeke? Zrmanje. Stop. Šibenik, Krk. Ajmo reći Krk. Krk, može. Da, to hoćemo li, dečki? Hoćemo Krku reći. Dečki, hoćemo li? Više vremena nemamo. Krka reći. Smatrat ću da niste ni odgovorili. Krka. Nije nego Po. Rijeka Po. Idemo dalje. Tišinu molim, tišinu molim. Dejan igra sad. Vrijeme sad. Za koji je ritual Japancima potreban... Harakiri. Točno. Tko je Hajduku za 50 godina postojanja posvetio operetu Kraljica lopte? Jardović. Točno. U kojoj je discipline Grk Spiridon Luis osvojio zlatnu medalju? Točno. Koja je glumica tumačila zagonetne junakinje u filmovima Slučaj Paradin i Treći čovjek? Vali. Točno. Kako se u matematici naziva dio pravca omeđen točkama A i B? Dalje. Stop. Naš odgovor je dužina. Dužina je točan odgovor. Vraćamo vas korak unatrag, nastavljamo vrijeme. Sada. Na kojem se kontinentu nalaze Simpsonova i Velika Viktorijina pustinja? Točno. U kojem je stoljeću Tokio postao glavni grad Japana? 20. Stop. Hoćemo 19. Kyoto, ja mislim, prije jedno vrijeme isto bio. Mislim da je 19. Koje ćemo reći? 19. ćemo reći. Točan odgovor. Vraćamo lovca korak unatrag, nastavljamo vrijeme. Sad. Koji je povjesničar i utemeljitelj Narodne stranke bio prvi predsjednik Jazua? Rački. Točno. Koje ime dijele Španjolci Arbeloa i Morata i Urugvajac Rekoba? Alvaro. Točno. Zastava koje je države poznata i kao Tiranga, što je u prijevodu... Indija. Točno. Koji je vojskovođa u Rim poveo egipatsku kraljicu Kleopatru VII? Marko Antonio. Stop. A, dobro. Dobro. To misle da ako otkupite taj stolac prazni do vas, možda bi bilo za vas malo lakše. Reću, može. Imate vi šta za reći? Oktavijan August. Gaj Julije Cezar. A zaki niste potvrli? Is. E sad molim tišinu. Nastavljamo vrijeme. Sad. U dogovoru s kojim je se velikaškom obitelji stanovnici Vinodola 1288 potpisali običajne zakone? Frankopan. Točno. Koju riječ označava slovo V u kraticama HIV i HPV? Virus. Točno. U kojem je gradu 1980. osnovan poljski sindikat Solidarnost? Gdanjski. Točno. Fitohormon je u botanici generičko ime za kakve hormone? Ekipo, čestitam. Uspjeli ste. Biljne, tako je. Najprije ćemo dati riječ
pobjednicima. Ma Tomislave, sjednite, evo, ja častim na ovaj stolac. Ajde, pa sjednite. Ipak je tu bio vaš Miroslav. Da se možete lakše serijski uvezati. Da se možemo grliti. Tako je, zagrlite se. I obećali ste se poskidati na kraju, na početku emisije. Samo treba pustiti muziku. Dečki, vaš komentar, dojam. Evo, ja bih se htio zahvaliti svojoj ekipi na odličnoj igri, također Lovcu i vama na odličnom vođenju emisije. O, hvala, hvala. Pa nek mene neko pohvali. Lovče. Kažem, čast ekipi, 16 je uglavnom dovoljan broj, neovisno, čak i kad su ovi kvalitetni lovci na svojim pozicijama, ali šteta, mogla je tu biti gotovo 100.000 kuna više. Mislim da će Tomislav malo žaliti. Ma neće, već je zaboravio. Neće. Evo, na